Nasilje nad ženama i djevojčicama u BiH je bilo razlog zabrinutosti i prije pandemije, ali u trenutnoj zdravstvenoj krizi broj slučajeva nasilja u porodici se povećao. Ove žene i djevojčice trebaju zaštitu. U BiH vlasti na svim nivoima, pružaoci usluga, civilno društvo, mediji, međunarodna zajednica i privatne kompanije moraju udružiti snage. Ponosni smo što Ujedinjeno kraljevstvo zajedno sa svim partnerima radi na osnaživanju, pružanju podrške i zaštiti žena i djevojčica. U vrijeme krize moramo poslati jasnu poruku. Nasilje nad ženama i djevojčicama se ne smije tolerisati. Isključimo nasilje zajedno.